Dragi moji trećaši, u slučaju da ste zaboravili, rekla sam da će vam za današnji sat matematike biti potrebna vaša geometrijska bilježnica i naravno geometrijski pribor. Pa idemo malo ponoviti gradivo ne samo trećeg razreda, nego i nižih razreda. Možete slobodno prelistati svoju bilježnicu iz geometrije, pa da vidimo kakva bi ovo bila crta. Recite mi. Pa da, to je ravna crta. Zatim postoje još i zakrivljene crte, ali i kakva je ovo crta? To je izlomljena crta. Rekli smo da postoje još i zatvorene, a ovo su nam očigledno primjeri otvorenih crta. Idemo dalje. Ovo je nekakva ravna crta, no ako ju ja označim slovom P, sjećate li se o čemu se radi? Razmislite dobro i recite mi, je li to možda pravac? Sjećate li se što je to pravac? Pravac je ravna neograničena crta i moramo ju crtati ravnalom. A znate li što je to ravnina? Ravnina je ravna neograničena ploha. Sada možete otvoriti svoje udžbenike na 86. stranici i riješit ćemo prvi zadatak koji je također zadatak ponavljanja da bismo saznali kakvi su to pravci koji se sijeku. Pa idemo pogledati ovaj pravac P. Uočavamo i točke A i B. Dakle, još jednom prikazan je pravac P i točke A i B. Točka A pripada pravcu P, a točka B očigledno ne pripada pravcu P. Idemo vidjeti kako se to druže naši prijatelji Kata, Lina i Luka. Jer Kata je iz Slavonije došla u Zagreb, a Lina i Luka su je dočekali na glavnom kolodvoru. Sve troje promatraju mnoštvo pruga koje se križaju i pitaju se koliko zajedničkih točaka imaju tračnice pruga. Pa hajdemo pomoći Lini, Luki i Kati. Promotrite. Ova prva dva pravca, pogledajte i recite mi imaju li oni zajedničku točku? Pa nemaju. A što je sa druga dva pravca? S pravcem B i pravcem A. Imaju li oni zajedničku točku? Imaju. Tako je. Upravo ovdje. Za dva pravca koji imaju jednu zajedničku točku kažemo da se sijeku. Točka u kojoj se sijeku zove se sjecište i imenujemo ga velikim tiskanim slovima. Sada pogledajte sliku i odgovorite sjeku li se ova dva pravca, pravac A i pravac B. Što mislite? Na prvu možda ćete sigurno reći, ma ne, oni se ne sijeku. Ali prisjeti se, rekli smo da je pravac ravna neograničena crta. Pa ako ćemo ih ovako malo produžiti, vidjeli bismo da se ti pravci sijeku. Pokušajte i ovo, prepoznajte i zaokružite pravce koji se sijeku. Ovo pokušajte riješiti sami. Trebalo bi biti lako. Sada u svoje bilježnice zapišite naslov, pravci koji se sijeku i prepišite. Nakon toga nacrtajte jedan primjer dvaju pravaca koji se sijeku, označite pravce i sjecište. I hajdemo sada riješiti preostale zadatke na 87. stranici. U prvome zadatku traži se od nas da nacrtamo pravac P i odgovorimo na koliko dijelova pravac P dijeli ravninu.
Evo jednog pravca, ja ću ga nacrtati i označiti slovom P i odgovorit ćemo na koliko dijelova pravac P dijeli ravninu. Recite mi. Tako je. On dijeli ravninu na 2 dijela. Sada u drugom zadatku nacrtat ćemo 2 pravca koji se sjeku, označiti ih slovima C i D i sjecište pravaca C i D označiti slovom S. Evo ga, pravac C, pravac D i njihovo sjecište je otprilike ovdje u točki S. Treći zadatak, nacrtaj točku A i 2 pravca koja prolaze točkom A. Sjeku li se oni? Sada ćemo to i napraviti. Dakle, prvo crtamo točku, zatim pravac, nećemo ga označavati s obzirom da nije naznačeno u zadatku. Još jedan pravac i recite mi, sjeku li se oni? Pa da, sjeku se upravo u toj točki A. Četvrti zadatak, pogledaj sliku i odgovori. Na slici je, što je ovo P? Ovo sada nije pravac, nego polupravac P. Spojit ćemo točke B i C tako da ne sjeku polupravac P. Ja sam to već napravila, a spojila sam ih zakrivljenom crtom. Zašto? Jer da smo spojili ravnom crtom, mi bismo automatski sjekli polupravac P. I peti zadatak, kroz točke A, B i C nacrtaj pravce koji se sjeku u točki D. Evo pravaca koji prolaze točkama A, B i C i sada ih trebamo još imenovati. Ja ću ih imenovati slovima A, B i C, ali za razliku od točaka koji su označeni velikim tiskanim slovima, pravce označujemo malim slovima. Za vas su još preostali zadaci u radnoj bilježnici na 78. i 79. stranici.